Kraj godine vrijeme je da se zbroje postignuća, a Jakovljane je jako razveselio novi prostor u koji je općina uložila 100% troškova iz Europske unije. U prostoru u Jakovlju provodit će se sportske, likovne, plesne, informatičke i multimedijske radionice, a sve u sklopu projekta Zajednica za sve nas. Nalazimo se u novom prostoru u vlasništvu općine Jakovlje, znači to je prostor iznad zgrade primarne zdravstvene zaštite kojeg smo evo kompletno uredili u sklopu projekta Zajednica za sve nas. Radovi na rekonstrukciji dijela zgrade i to potkrovlja završeni su zahvaljujući planiranoj dinamici prema kojoj su se izvodili. Sada nakon izvršenih radova na adaptaciji, općina Jakovlje će provoditi radionice, nabaviti opremu, materijal, poučavati nezaposlene u autoškoli te za gerontodomaćina i gerontodomaćice i njegovatelja i njegovateljicu. Veseli nas da smo prostor koji je do sada bio neiskorišten, koji je služio za skladište, priveli svrsi i evo koje će koristiti i razne udruge, a i tako reći i općinska uprava. U ovom prostoru će u kancelarijskom dijelu biti udruga dragovoljaca Domovinskog rata koji će obavljati tu sve svoje funkcije i zadaće. Cilj projekta Zajednica za sve nas jest unapređenje kvalitete života, javne i društvene infrastrukture i ljudskih potencijala u općini Jakovlje. Udruga dragovoljaca Domovinskog rata do sada ima 15 zaposlenih, provodi vrlo velike projekte pomoću fondova Europske unije i kao takva, kako kaže načelnica, zaslužila je prostor. U ovom većem prostoru, u dvorani, odvijat će se razne radionice koje su evo, u sklopu projekta Zajednice za sve nas. To su plesne, likovne, multimedijske radionice, informatičke. Znači, oni će se odvijati u ovom prostoru, a po završetku projekta, znači nakon 2 godine, taj prostor će moći koristiti i ostale udruge za svoje potrebe. U sklopu projekta Zajednica za sve nas, troškovi za radove osigurani su iz državnog proračuna Republike Hrvatske u iznosu 15% i iz Europskog socijalnog fonda 85%.